U Hrvatskoj je ovih dana gostovao Martin Neumayer, vodeći svjetski stručnjak za brendove. Evo nekih razmišljanja tog po svemu iznimno nekonvencionalnog profesora s prestižnog američkog sveučilišta Stanford o tome na čemu bi Hrvatska trebala graditi svoju prepoznatljivost u svijetu. Brend nije ono što vi mislite o sebi, već ono kakvim vas drugi vide. Tako pojam brenda objašnjava Martin Neumayer, vodeći svjetski brand menadžer. U Hrvatskoj postojeći se brendovi nisu plasirali na svjetskom tržištu, niti smo se uspjeli profilirati kao uspješno turističko odredište. Ništa, nula. Mi Amerikanci razmišljamo o Hrvatskoj kao mjestu gdje je bio rat i vjerojatno nije dobro mjesto za posjet. Tako smo prije mislili. Kvalitetno maslinovo ulje, domaća hrana, čisto more i prirodne ljepote za Neumayera su glavni hrvatski aduti. Kako sve to dobro unovčiti? Prvo, najvažnije je napraviti viziju za Hrvatsku. Da sam u vladi, podupro bih tu ideju posebnom poreznom politikom. Mislim da vam je potreban netko tko će reći, evo, u ovom smjeru idemo. I ljudi će se onda htjeti uključiti u realizaciju takve ideje. Najbolji primjer za to je govor američkog predsjednika Johna Fitzgeralda Kennedy-a, koji je na televiziji ustvrdio kako će Amerikanci jednoga dana letjeti na mjesec. Nacija je reagirala na njegov govor i idućih 10 godina energiju i resurse usmjerila prema realizaciji tog projekta. Uz Bajaderu, Cedevitu i Vegetu vrijeme je da brendiramo hrvatsku obalu i zdravu hranu. Trebaju nam samo dobri stručnjaci da tu kampanju do detalja osmisle.